Ekskluzivno, kratko o našoj referendumskoj inicijativi. Dakle, nemamo sve podatke sa terena, ali ono što je prikupljeno, što je došlo do nas, oko brojke smo 300.000 potpisa. Isto tako, zastupnici, odnosno DP kao politička opcija, je rekla da će se uključiti, uzela je određene potpisne liste, velik broj potpisnih lista, oni također obavljaju sakupljanje potpisa na mnogim lokacijama i mi ćemo naravno točne brojke znati ne u nedjelju, nego vrlo vjerojatno nekoliko dana ili možda više nakon toga, dok sve saberem. Ali ono što je već sada činjenica, mi smo jako blizu uspjeha, ali isto tako, naši volonteri su ljudi koji su po teškim vremenskim uvjetima, po kiši, po hladnoći, sakupljali potpise. Ja znam da su mnogi od njih jako umorni i ja ih pozivam da daju sve od sebe. U ovoj bitci za naša ljudska prava i slobode možemo uspjeti ako damo sve od sebe. Pozivam sve one koji nam žele pomoći da se stave na raspolaganje. Isto tako pozivam sve one koji sada shvaćaju što rade vladajući da izađu, da potpišu, jer to je jedina šansa da ih zaustavimo. Dakle, to je jedina šansa, ponavljam. U slučaju neuspjeha, ja sam uvjeren u uspjeh, Plenković će to sigurno koristiti, dakle, kao argument za uvođenje puno represivnih mjera. Već se najavljuju COVID potvrde za djecu, onda to demantiraju. Sjetite se da su tako demantirali COVID potvrde uopće, da bismo ih kasnije dobili. I ja mislim da su danas sve maske pale. Pogledajte govor gospodina Hrebaka. Znate li što je rekao? Da je gospodin Zekanović zabio glogov kolac u srce našeg referenduma. Dakle, nije Zekanovićev poziv bio poziv ljudima da se cijepe. Danas je otkriveno iz vladajuće koalicije koja je namjera tog njegovog istupa. A kroz to treba gledati istupe ostalih naših kolega. Zašto se bojite naroda? Zašto se bojite da narod kaže svoje i to ne o nekakvim pitanjima koja su na bilo koji način problematična? Pitanja su o tome na koji način se trebaju donositi odluke u Hrvatskom saboru o pitanjima koja se tiču ljudskih prava i sloboda, što ostalom definira i Hrvatski ustav. 2 godine vas, dragi ljudi, nitko ništa nije pitao o upravljanju ovom krizom. Mi smo se odvažili pitati vas, mi smo, dakle, imali i odgovornosti, mi smo imali i želje i energije da vas pitamo, i daćemo sve od sebe da vi kažete što mislite. Daćemo sve od sebe. I u ovim danima koji su pred nama, evo i to mogu najaviti, naši zastupnici će biti na štandovima petak i subotu od 8 ujutro do ponoći, kako biste svi mogli dati svoj potpis. Ja ću biti u Splitu, na Splitskoj rivi, i čekat ću vas, dragi ljudi. Čekam sve one koji žele potpisati protiv Plenkovića, protiv njegovog kompromitiranog stožera i stožerokracije i protiv protuustavno uvedenih COVID potvrda, jer te COVID potvrde nisu dobile 2/3 većinu u Hrvatskom saboru. Evo, ako ima pitanje.